adventski vijenac zapravo potječe iz protestantske tradicije, zar ne? Da, početke te tradicije nalazimo prema povijesnim izvorima u jednoj školi ili možemo reći domu za siromašniju djecu Rauhe Haus, koji je osnovao luteranski evangelički mladi pastor Johann Hinrich Vihren. I on je u to vrijeme pred Božića s djecom, kad su bila nestrpljiva i pitala su ga kad će Božić danas sutra, onda sam dosjetio, bilo je to 1839. godine, uzeo kotač sa nekih starih kola i na njega je postavio 24 svijeće za svaki dan tog vremena adventa i palili su, molili se i tako su onda se pripremali prema Božiću. Ono što je počelo kao evangelička tradicija proširilo se i na katoličku crkvu. To je lijepo zamijetiti da evo katolička crkva nije zatvorena u svojoj tradiciji, nego otvorena primiti ideje i dobre poticaje izvana i isto u duhu ekumenizma povezivanje naših slavljenja, oblika, molitve i pripreme za blagdane. Evo isto u Njemačkoj, ovo je bilo u Hamburgu u Njemačkoj, a za katoličku crkvu mislim da se prva spominje u Kölnu 1925. zatim u Minhenu, a isto tako su onda ljudi pojedinačno svoje izrađene vijence nosili u crkvu na blagoslov i onda su kod kuće imali taj mali oltarić sa svijećama koji ih vodi dalje. Isto vidimo u novije vrijeme i kod kršćana pravoslavne tradicije koji imaju malo drugačiji advent. On kod njih traje 40 dana, pa onda imaju u obiteljima isto adventske vijence, ali sa 6 svijeća i najčešće koriste različite boje. Mi imamo tipično ljubičaste svijeće, a oni imaju za svaku nedjelju drugu boju svijeće. Što one simboliziraju? Pa evo, ta simbolika adventskog vijenca govori nam ljubičasta je boja pokore, pripreme, posta. Znači da mi se pripremamo za neko slavlje. Tako je prije Uskrsa vrijeme korizme, a prije Božića vrijeme adventa. A 4 svijeće imaju isto veliku simboliku. Broj 4 kao broj svijeta, 4 strane svijeta, 4 godišnja doba i govore nam o tom nekom zemaljskom gibanju koje je usmjereno prema Isusu Kristu, tako da se često među te 4 svijeće nadoda i 5. svijeća u središte, Isus Krist, da naša povijest i svijet ne ide u krug ponavljanja, nego ide nekom smislu, nekom cilju i spasenju. Tako i taj krug ima simboliku vječnog života, Božje trajnosti koji nema ni početka ni kraja i želi reći da mi iz ciklusa zemaljskog života s Isusom Kristom koji nam je nebo otvorio idemo i u vječni život. Kako se običaj širi, tako uočavamo i različite varijante adventskog vijenca. Da, standardno je to jedan krug sa 4 svijeća, ali vidimo u kreativnosti ljudi, oni ga ukrašavaju i uređuju na različite načine i sa različitim bojama svijeća koje nam onda govore o tim vrlinama, vjeri, ljubavi, radosti, miru, sve ono za što molimo. A u crkvama vidimo na nekim mjestima da se umjesto tog vijenca koristi i panj koji ima isto biblijsku podlogu, da nas podsjeća na panj Išajev. Išaj je otac Davida kralja, a Isus Krist je zemaljski potomak iz loze Davidove. Tako da je to onda jedna poveznica. Ali evo, to je onda miješanje tih tradicija i dodatno ukrašavanje ovog simbola, originalnog simbola adventskog vijenca koji je sada, mislim, univerzalan za sve kršćane. Hrvatska riječ za advent je došašće. Što znači? Došašće je zapravo i prijevod te riječi advent s latinskog i mogli bismo ga prevesti onda još slobodnije kao dolazak. Znači došašće dolazak kojeg mi kao kršćani vidimo u Isusu Kristu koji je došao k nama na Božić, pa je to proslava tog događaja, a i čekanje njegovog drugog dolaska. No došašće nije neko pasivno čekanje da on dođe k nama, nego i naš korak prema njemu. Zato to vrijeme došašća i adventa nam je podsjetnik i poticaj da mi krenemo ususret Isusu Kristu, a onda i adventski vijenac nam pomaže da osjetimo tu blizinu kroz toplinu svijeća, kroz njihovu simboliku i kroz vrijednosti koje nam on želi prenijeti, da mi nastavimo ići bliže Gospodinu i moliti kao što je tradicionalni zaziv došašća Maranata, dođi Gospodine Isuse.